Nakon prošlogodišnjeg velikog interesa za naše sadržaje u sklopu manifestacije koje smo prošle godine pokrenuli, naziva Volim ljeto u kulturu, s ciljem upotpunjavanja ljetne priče u našem gradu kulturnim, edukativnim i zabavnim sadržajima, na istu smo se odvažili i ove godine unatoč nepovoljnim epidemiološkim prilikama. A zahvaljujući tom projektu, Novogradišćani i svi gosti tijekom ovoga ljeta uživat će u programima za sve generacije, i to na otvorenom u gradskom parku. Stoga smo tijekom mjeseca srpnja i kolovoza organizirali niz aktivnosti, kinoprojekcija, edukativnih predstava, kreativnih radionica za djecu i za odrasle, koncerata i ostalih sadržaja. Nakon otvorenja izložbe Luke Petrača, koji je prvi puta svoj novi ciklus Perpetuum mobile predstavio u Novoj Gradiški, slijedi još niz zanimljivih programa. Zatim idući utorak naši će gledatelji moći pogledati projekciju filma Spotlight. Nakon toga za naše male posjetitelje već u srijedu 29. srpnja pripremili smo projekciju crtanog filma Pinokio. Dok nam 3. kolovoza u goste dolazi Teatar Exit i Teatar Ulici sa koncertom za žlice i gitaru. Ljubitelji kazališta na svoje će doći 3. kolovoza, kada gostuje Teatar Exit i poznati glumački dvojac Nikola Dedić i Mario Jovev u predstavi Koncert za žlice i gitaru. Manifestaciju završavamo koncertom klasične glazbe, gdje nam goste dolazi ansambl Muzika Viva sa vrhunskim glazbenicima na flauti, oboje, violončelu i čembalu. A do kraja kolovoza slijedi još 6 filmskih naslova u kojemu će i djeca i odrasli uživati u gradskom parku. Na svoje će doći i ljubitelji dobre glazbe. Naime, Pučko otvoreno učilište Matija Antun Relković u suradnji s gradskom turističkom zajednicom pokrenulo je ciklus koncerata Petkom u 9. Gdje ćemo tijekom 4 tjedna svakog petka u 9 navečer u 21 sat održati niz koncerata i našim posjetiteljima ponuditi zaista raznovrstan glazbeni program od džeza, bossa nove, sola, blues, glazbe i slično. Gostuju nam zaista glazbeni virtuozi. Koncerti će biti održavani u gradskom parku. Molimo sve posjetitelje da se unatoč tome što su sve aktivnosti priređene zapravo vani na otvorenom prostoru, da se i dalje pridržavaju propisanih epidemioloških mjera. Do kraja kolovoza slušat ćemo tako Patrika Volkera i Hrvoja Sudara, Gypsy Jazz Kvartet te Andriju Rudića.